Tell me one bad thing about Australia. Is there any nothing? There's nothing bad. Nothing bad. You said it. Nothing bad. Nothing bad. Except the weather sometimes. Floods in the north and fires in the south. Čini se kako nema prave zamjerke. Socijalno izbalansirana, tržišno slobodna, s jakom radnom etikom, koja ne priječi ljudima zabavu i hedonizam, zemlja koja poštuje starije, slabije, nemoćne, koja uvažava sve kulture, zemlja sad već multietnična, gdje došljak prve generacije može postati bogat, a svoju djecu vinuti u orbitu australskog društva. Nije slučajno netko primijetio, kad smo posjećivali ovu znamenitu astrološku postaju kod Kambere, iz Australije se i nebo čini bližim. U idućoj emisiji idemo na put u jednu susjednu zemlju koja je oduvijek bila na velikoj kušnji multietničnosti. Idemo u Bosnu i Hercegovinu kako bismo vidjeli što je izgrađeno, što se promijenilo od rata do danas. U toj usporedbi golema Australija sad mi se čini puno lakšom zadaćom. Poštovani gledatelji, doviđenja. Odosmo, Charlie.